U Opatiji od 13. do 16. lipnja održan kongres pod nazivom From Molecules to Life and Back. Organizatori su bili Hrvatsko društvo za biokemiju i molekularnu biologiju zajedno sa biokemijskim društvima Mađarske i Slovenije. Krovna organizacija europskih biokemijskih društava FEBS je 2010. osnovala FEBS 3+ meeting programe s idejom poticanja, razvijanja i poboljšanja znanstvene suradnje na lokalnoj razini. Mađarsko, slovensko i hrvatsko društvo prepoznali su ovu izvrsnu priliku za unapređenje tradicionalno dobre, ali još uvijek nedovoljne suradnje zemalja regije, te odlučili organizirati ovaj kongres kao platformu razmjene znanja znanstvenika susjednih zemalja, ali i drugih krajeva Europe i svijeta. Evo ponovo se susrećemo u Opatiji na još jednom kongresu koji organizira Hrvatsko društvo za biokemiju i molekularnu biologiju. Pa neka o tom znanstvenom dijelu najprije naša predsjednica, profesorica Jerka Dumić, nešto kaže. Dobar dan. Dakle, ovaj kongres organiziran je u suradnji Hrvatskog društva za biokemiju i molekularnu biologiju, Mađarskog biokemijskog društva i Slovenskog biokemijskog društva i uz veliku potporu Federacije evropskih društava za biokemiju. Mi smo iznimno ponosni što smo dobili tu priliku da organiziramo taj kongres koji ja se iskreno nadam da će uistinu naprijediti znanstvenu, ali i osobnu suradnju znanstvenika iz regije, da će osigurati prijavu novih projekata, da će unaprijediti suradnju na svim razinama, posebice za razmjenu studenata, što mislim da je jako važno i u tom smislu ja se iskreno želim zahvaliti svima koji su pridonijeli znanstvenom sadržaju ovog kongresa. Predavači i sudionici kongresa bili su priznati hrvatski i inozemni znanstvenici koji se bave temeljnim molekularnim znanostima o životu i primjenom tih znanosti u medicini, biotehnologiji, farmaciji i zaštiti okoliša. Ona iznimno pohvaljuje rad Ante Tocilja, za kojeg kaže da u početku kad je došao je trebao na određeni način steći neka dodatna znanja, ali da je nakon toga napravio veliki pomak svojim radom u njihovim istraživanjima. Također želi istaknuti da je trenutno najveći njezin takmac u području u kojem ona radi, kojim se bavi, je također Hrvat, profesor Nenad Ban na ETH institutu u Cijevu. How do you like Opatija? Oh, wonderful. Wonderful. Yes. I had the whole morning to look at it. Wonderful. Okay, thank you. Being so easy for visitors to reach and having such a pleasant climate make Opatija very popular destination throughout the whole year. Kongres je otvorio profesor dr. znanosti Izrael Peht, generalni tajnik FEBS-a, a plenarno predavanje održala je profesor dr. znanosti Ada Jonat, dobitnica Nobelove nagrade za kemiju 2009. godine. Profesor Peht je naveo, izravni povod njegovog dolaska u Hrvatsku. To je bila inicijativa Hrvatskog društva za biokemiju i molekularnu biologiju da zajedno sa Mađarskim i Slovenskim biokemijskim društvom organiziramo ovakav kongres, što on svesrdno podržava. Kaže da on prati hrvatsku znanost zadnjih 20 godina, odnosno općenito znanost u cijeloj ovoj regiji i veli da se stvari ne razvijaju istim tempom, no u svakom slučaju upućuje sve pohvale za hrvatske znanstvenike i hrvatske molekularne znanosti o životu u Hrvatskoj. Održana su 4 planirana i 40 pozvanih predavanja. Završava jer ovo je bilo jedno prekrasno druženje sa znanstvenicima koji uvelike mijenjaju i će dalje mijenjati znanost u ovom dijelu Europe. Ja im se svima iskreno zahvaljujem što su došli i našli vremena za doći, prepoznali ovaj kongres kao važan događaj za sve 3 zemlje koje su u organizaciji sudjelovale, Hrvatska, Mađarska i Slovenija. Što se tiče znanstvenog programa, mislim da smo stvarno uspjeli dobiti najbolje znanstvenike, da su posebice sjajni bili mladi ljudi koji su tek na početku svoje karijere, ali koji su u stvari naša snaga.
Što se tiče društvenog programa, zahvaljujući sjajnom timu profesorice Jadranke Vardljen, svi su jako zadovoljni, oduševljeni i dakle, organizacijom, ali i svim onim što su uspjeli doživjeti, dakle, međusobna interakcija, upoznavanje, nešto što mislim da je čak možda i veći zalog za budućnost nego sam znanstveni sadržaj. A želimo istaknuti ulogu svih naših mladih ljudi koji su uglavnom članovi Zavoda za kemiju i biokemiju na Medicinskom fakultetu u Rijeci. Evo, tako da je i naš fakultet, naš zavod, naš fakultet i naše sveučilište također na neki način dobilo priliku da sudjeluju u organizaciji ovog kongresa. Osim što sam sudjelovala u organizaciji, imala sam čast i bila sam pozvana od znanstvenog odbora da prezentiram rad svoje grupe koja radi na Institutu za medicinska istraživanja u Zagrebu. Mi se bavimo istraživanjem mogućnosti terapije nakon trovanja sa organofosfornim spojevima. Mislim da smo doprinijeli sa svojim radom u suradnji sa kolegama u Kaliforniji, da smo došli korak bliže u terapeutskom učinku. Mladim perspektivnim znanstvenicima pružena je prilika da svoja postignuća usmeno predstave na kongresu u 10-minutnim prezentacijama.